čast rodu hrvatskome. Od srca mi k srcu tvome, brate vruća želja leti. U čast rodu hrvatskome, budi spreman za dom prijeti. Za dom, za dom, pozdrav stari nek odjekne do nebesa. Grudi plamen nek ražari, neka tuđim drhti iz bijesa. Hrvatske su zemlje sjeni, vjerni, svetoj domovini. Iz duše mi k tvojoj duši razvije se poklik djeda. Tvoje nek ga čuju uši, nek se riječaca brisat ne da. Za dom, braćo spremni, zagrbimo kamo trublja. Čemu život ono zemlji bez žrtve i domoljublja? Stijeg uzdigni, mrtve slavi, budi crven, bijel i plavi. Za dom spremni, za slobodu u čast zrinskom Frankopanu, za pravicu narodu, za slobodu Bogom danu, nek se naša slože grla, kamo grla pradjedova. Nek odjekne pjesma vrla stvoritelj od vjekova. Čuvaj Bože Kroaciju, sinke što no za dom brije. Za dom, za dom za junake na Blajburgu umorene. Za prednoge grozne rake, za vrt krvi prolivene. Nek nam stari pozdrav gori, nek nam spomen vječno traje. Nek istina hrabro spori, učeć mlade naraštaje, da ponosne zemlje sini mriju pojuć domovini. Za dom sprem budi ti, nek hrvatstvo ime kiti. Marija Dubravac, Grizbej. Poštovan. Poštovani dragi prijatelji, pozdravljam vas u ime Udruge Zagrebački dragovoljci branitelji Vukovara. Molim vas da sada vaše mobilne telefone prigušite pri odavanju minute šutnje. Odamo počast onima koji nisu žalovali, žalili darovati ono najvrijednije što su imali za ono najsvetije čemu su težili neovisnu, slobodnu Hrvatsku. Zastanimo na trenutak u mislima sa svim poginulim hrvatskim braniteljima i domoljubima koji za svoj dom i domovinu dadoše život. Neka im je vječna hvala i slava. Hvala. Zahvaljujem još jednom svima koji su došli na predstavljanje knjige. Čas mi je danas u sve vas nazočne pozdraviti one koji će nam govoriti o knjizi Dnevnik u znaku za dom spremni. A to su ugledni zagrebački odvjetnik i kolumnist gospodin Zvonimir Hodak. Poznati novinar i kolumnist Marko Ljubić. Profesor povijesti i znanstvenik gospodin Josip Jurčević. Naš počasni gost, Damir Markuš. Pozdravimo i odvjetnika koji je oslobodio za dom spremni, Davorina Krajačića. I na kraju pozdravimo krivca za današnje okupljanje, akademika Josipa Pečarića.
kako se i priliči našem počasnom gostu, mogu reći kako nam upravo knjige, kako su nam knjige s ovom tematikom doista nasušna potreba. Kada nas već toliko vraćaju u prošlost, pokušavajući i nadalje stigmatizirati stoljetnu težnju Hrvatica i Hrvata za suverenom i neovisnom državom te nacionalnim identitetom, vrijeme je prihvatiti izazov, te konačno, znanstveno, pravno, povijesno i društveno raščistiti i očistiti našu povijest od falsifikata, a falsifikatore jednostavno lustrirati. Radikalni potezi mnogi će pomisliti, no nužni jer svjedočimo svakodnevno upravo bestijalnim nasrtajima na bilo kakva iskaznivanja hrvatskog nacionalnog identiteta te domoljublja. Zato nam i jesu važni uz aktivna djelovanja na pravnom, političkom i društvenom planu upravo pisani tragovi. A tko je pozvaniji u tome nego hrvatski znanstvenici koji, poput akademika Pečarića, žive i dišu Hrvatsku. Pozivam sada Damira Markuša, hrvatskog dragovoljca iz Domovinskog rata, pripadnika slavnog HOS-a, čovjeka koji nadalje svojim životom svjedoči i aktivnim djelovanjem čuva od zaborava i falsificiranja istinu o Domovinskom ratu te istinu o našem hrvatskom pozdravu utkanom i u službeni HOS-ov grb. Damir Markuš, autor je knjige 58 HOS u obrani Vukovara i Bogdanovaca te glazbeno-scenske predstave Bitka za Vukovar, kako smo branili grad i Hrvatsku. No zacijelo najpoznatiji upravo po dobivenoj presudi kako je za dom spremni stari hrvatski pozdrav, a nikakav zabranjeni pozdrav kako nam to moderni mrzitelji Hrvatske pokušavali nametnuti. Također, Damir Markuš jedan je od inicijatora i onih koji su postavili ploču u Jasenovcu, poginulim HOS-ovim bojovnicima tijekom Domovinskog rata. Izvolite, Damir Markuš. Hvala Mišće Mario. Kada sam napisao knjigu 58 HOS-ovim Vukovara i Bogdanovaca, nisam baš još znao da će, to je bilo trajalo 5 godina, da će biti i dalje drvlje i kamenje na naš pozdrav s koji su ginuli najhrabriji sinovi i kćeri, ne samo dragovoljci HOS-a, nego ovdje i tigrovi, hrabri, paoci, specijalna policija. Jer što ima svetlje nego braniti svoj dom, biti za dom spreman. Mi smo ničim okaljali hrvatsku vojsku, hrvatsku pobjedničku vojsku, to treba češće napominjati, mi smo Hrvatska, dio hrvatske pobjedničke vojske i nismo bili nekakva banda razvalena. I uz pomoć, evo, generala Josipa Lucića, vas molim osobno da pozdravite i svake godine. Tu svaki generale, ali i ratnike, mi imamo hrvatsku domovinu, ali ja često znam reći, jer vidimo i sami što se događa, dragi prijatelji, rat nije gotov, samo se drugačije vodi. Danas se borimo na drugi način, evo, ja bih zahvalio se, nije još pravomoćna presuda, borimo se i dalje. Evo, baš mi Davor kaže, sa tom presudom ćemo ići, ako izgubimo slučajno, idemo od Brisela, idemo dobro god treba, i čisti smo kao suza. HOS, dakle, kao jedinica Hrvatske pobjedničke vojske, niče nije odvajala čast hrvatskog ratnika i hrvatskog vojnika. Borit ćemo se i dalje i nećemo dopustiti da se blate ne samo bojovnici HOS-a, nego i svi ostali hrvatski branitelji. Ja ću vas pozdraviti na kraju sa najveći stari hrvatski pozdrav u ime svih dragovoljaca HOS-a, posebice oni koji su život dali s tim pozdrav u Domovinskom ratu. Zato, za dom! Zahvaljujem Danilu Markušu. A prije nego prepustim riječ prvom govorniku, pročitat ću jedan ulomak iz knjige koju danas predstavljamo. Zapravo, sve dotle oni koji su na vlasti ne shvate da se napad, da je napad na Domovinski rat izdaja ove države. Imat ćemo situaciju da se broj srpskih sluha u Republici Hrvatskoj povećava. Na to upozorava Hodak u današnjoj kolumni.
Od pada Berlinskog zida do 5. kolovoza 1995. godine bilo je dovoljno vremena da se definitivno riješimo naših starih mrtvaca zaraženih virusom jugoslovenstva. No pokazalo se da smo svi zajedno debelo podcijenili taj žilavi virus. Pogledajte i čitajte Velimira Iskovića, Radu Šebređinu, Nenada Stazića, Borisa Dežulovića, Antu Tomića, Branimira Pofuka, Sanju Modrić, Igora Matića, Juricu Pavičića, Vebranu Rudan, Olivera Frljića, Mile Kekina, Milu Kekina i da ne nabrajam Jugo Kolonu u takozvanim mas medijima i televizijama. Prepustit ću sada riječ čovjeku koji je svoju Hrvatsku živi i za nju djeluje na razne načine, pisanom i izrečenom riječi. Svi uživamo u njegovim kolumnama, britka stila, ne još više pratimo rad kao onoga tko pravno štiti od uobičajenog progona državnih institucija, upravo one koji su najzaslužniji za današnju modernu državu, hrvatske branitelje. Specijalizirao se za kazneno pravo i poznat je kao branitelj u nekim od najpoznatijih suđenja u posljednjih nekoliko desetljeća. Zastupao je stožernog brigadira Hrvatske vojske Milu Dedakovića Jastreba, zapovjednika obrane Vukovara. Bio je prvi hrvatski odvjetnik u Hagu na Međunarodnom sudu za ratne zločine počinjene na području bivše Jugoslavije. Ovaj lapsus nije slučajan, Hag zapravo su isto mjesto. Zastupao je generale HVO-a te članove stožernog obrane Hrvatskog Vukovara, kao i brojne hrvatske branitelje od režimskih progona. Gospodine Zvonimir Hodak, izvolite. Nije bilo ni jednog krucijalnog događaja u Republici Hrvatskoj od 1991. godine, a da se Hrvatska akademija oglasila. Šutnja kao da je Jugoslavenska akademija, ne Hrvatska. Ali zato u toj akademiji imamo Josipa Pečarića, koji ne želi šutiti. Koji kao svaki matematičar povuče zajednički nazivnik i ono što dole ispadne, to je istina. Matematici je to uvijek tako. Zbrojite sve zajednički nazivnik i zbroje ono što želite reći. On svjedoči istinu. Piše knjige, uporan je. Njegovi dragi kolege iz Akademije, Rudan i Silobrčić, denunciraju ga u Hrvatskom saboru. Ne može dobiti niti mjesto, niti prostor u takozvanim mass medijima, u televizijama sa nacionalnom koncesijom, ali on je kamenčić u njihovoj cipeli. Ne mogu podati mirno. Uvijek ga osjećaju. Konsekventan, čvrst i direktan. Ne akademski rečeno,
akademike koji ne puši pore. Ako mu neko kaže da je šetnja, odnosno hodanje dobro i zdravo, on će vam odmah reći, u tom slučaju bi pošteni živjeli vječno. Ako neko kaže da je trčanje dobro za dugi život, pečari će vam odgovoriti, zašto onda zec živi 10 godina, a kornjača 200, odnosno 400 godina. Ja sam mu jednom prilikom rekao da bi još imao malo veći trbuh, da je zdravo i da je najbolja dijeta, da jede ribu i da pije puno vode. On je rekao u redu, ali zašto onda kit tako debe oko prasac? Znači, čovjek koji razmišlja egzaktno i koji kad napiše knjigu, dnevnik u znaku za dom spremni, tu ne iznosi svoje emocije, svoje osjećaje, svoj stav. On na svoj matematički način dokazuje da je to apsolutno stari hrvatski pozdrav. Za razliku od Lore Vidović, naše pravobraniteljice za nešto, ne znam da što. Ona je također zaključila da je to apsolutno nezakonit pozdrav i pozdrav. Ona je diplomirala pravo, Markuš i ostali Vosovci koje sam ja i kako zastupao 4 godine rata, jer sam zbog Hrvatsku stranku prava, pa sam automatski morao zastupati Vosovce, da sam znao da su tako zločesti ne bi zastupao. Markuš i ostali Vosovci su se borili, ginuli, ulazili u rat sa uzvikom za dom spremni i ginuli. Da bi Lora Vidović jednog dana mogla doći na mjesto pravobraniteljice i negirati stari hrvatski pozdrav zato jer se on upotrebljavao u svih se služilo u NDH, takozvanoj nezavisnoj državi Hrvatskoj, takozvanoj. Ali inače vrlo jakoj i konzekventnoj i svjetski priznatoj državi kad treba kompromitirati za dom spremni. I Pavelić je jednom plakali i čitava ekipa pjevali su Lijepu našu. I svi zajedno koji danas čekali prvi u mjesecu da dobiju kune. Ali to ne smeta naše Jugoviće, naše Hrvatske Jugoslavene. Pokojni predsjednik je bio vrlo skroman kad je rekao da je 20%. Ja sam uvijek da ima 30%. Točno onoliko koliko je pokazala ona inicijativa Markićke u ime obitelji. 70% za, 30% protiv. I njih niko ne može uvjeriti da je borba protiv Poprića, da je on spremni, čista utopija. Oni su u stvari taj pozdrav izvukli iz zaborava svojim histeričnim napadima, svojim neutemeljenim analizama, kao što sam rekao i spomenuo Loru Vidović. Prema tome, taj pozdrav je takve snage, takvu magičnu moć, da neće biti sportske priredbe, niti većeg okupljenja u Hrvatskoj, a da ljudi neće. Bar jedan će biti za dom, ostali biti spremni. Kao što je to Đoš Imunić na utakmici Hrvatska Island napravio. I Đoš Imunić je nastradao. Sad je, nažalost, moj klijent, sad će nastradati još više. Profesor Jurčević je bio ekspert u tom slučaju. Međutim, UEFA je dovela svog eksperta, Amerikanca, koji je vrlo dobro, koji je malo prstu ima koji iz Hrvatske, koji je svoje ekspertizi napisao da je do 1941. godine Hrvatska pretežno bila naseljena Židovima sa
i Židovima, Srbima i Ciganima, odnosno tek dolaskom Pavelića 1941. godine Hrvati su došli na ovaj prostor. Tu je profesor Ljučević koji je čitao tu ekspertizu, a mislim da je ima je napisan. I to je bilo dovoljno da ga UEFA kazni od onog koliko ga je kaznila i da to prihvate hrvatski sudovi niže kategorije, a to je Ustavni sud i Visoki prekršajni sud, dok ovi pravi sudovi sude ovako kako su sudili Damir Markaš. Imamo takvih presuda koliko god hoćete. I borba protiv toga Poprića, koji je ušao u grb HOS-a i koji je registriran kao legitimni Poprić za vrijeme vladavine Ivice Račana. Bojim se, što god vi mislili, da se pokušalo s tom registracijom za vrijeme neke HDZ-ove vlade da ne bi uspjeli. I to je ono žalost. Da se mi i njih bojimo i da smo mi neprekidno u nekakvoj defenzivnoj poziciji. I stalno pokušavamo objašnjavati da je to stari hrvatski pozdrav, da je taj pozdrav po svojoj suštini, kada analizirate najjednostavniji način, kao sintaksu, ne znači za nikoga ništa loše. Za dom spremno. Prema tome, ova knjiga akademika Pečarića još je jedan prilog svima nama da pogledamo naše pod navodnicima prijatelje u oči i da im kažemo za dom spremno. Zahvaljujem gospodinu Zvonimiru Hodaku. Nastavljajući u tonu pravnika, pročitat ću dio teksta dragog profesora Horvatića koji nas je prerano napustio i čija je smrt doista veliki gubitak za Hrvatsku. S profesorom Horvatićem često sam se susretao u Vukovarskoj. Bili smo susjedi. I prilikom tih susreta i na dragi drugim mjestima znao mi je zahvaliti što ga često spominjam u svojim tekstovima. A kako i ne bih? Pa zamislimo samo da su kao on nastupali oni koji su to trebali. Ostali profesori Pravnog fakulteta. Zato pod naslov teksta velikog hrvatskog književnika Hrvoja Hitrica doista sve kaže. Čovjek koji je spašavao čast hrvatskog pravništva, međunarodnog pravosuđa i hrvatske države. Ono što je izazvao skandal jest Horvatićev zahtjev, citiram: zbog svega toga, Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda ne bi trebalo dozvoliti najavljeni odlazak glavne tužiteljice Carla Del Ponte s te dužnosti bez utvrđenja njene odgovornosti za nestručnost i zlouporabu svojih ovlaštenja i trajno narušeno povjerenje država članica Ujedinjenih naroda i hrvatske svjetske javnosti u međunarodno kazneno pravo i pravosuđe. Govor je dovršio rečenicom: ako ta zlouporaba makar i djelomično uspije, ako takve istine budu temelj presuda Međunarodnog kaznenog suda u bivšoj Jugoslaviji, istina o međunarodnom kaznenom pravosuđu i primjeni međunarodnog prava pred ad hoc tribunalom za bivšu Jugoslaviju u Hagu bit će nesumnjivo sramotni dio povijesti tog prava u prvom desetljeću 21. stoljeća. Tako je govorio dr. Horvatić, tako govori čovjek koji spašava ne samo čast hrvatskog pravništva, ne samo čast međunarodnog pravosuđa, nego i čast hrvatske države, čast koju je politička elita izdajnički iznevjerila. Sada ćemo čuti čovjeka kojeg svi znate, diplomirani novinar i poznati kolumnist, koji bez zadrške ogoljuje aktualnu političku scenu svojim oštrim analitičkim umom,
darom govora i jednostavnim pučkim rječnikom. Hrvatski novinari publicisti izabrali su ga za potpredsjednika strukovne udruge. Bio je ratni izvjestitelj, a kraće vrijeme bio je i pomoćnik zapovjednika Širokobriješke HVO. Gospodin Marko Ljubić. Slave na mržnju, na sve što ide s tim dalje, pa ja moram pitati još da malo pričavam. Čast je, dragi prijatelji, prijateljice i prijatelji, uvijek u ovakvim okolnostima pojaviti se ovakvo društvo. Naime, ne radi se ovdje samo o predstavljanju jedne knjige, ne radi se o susretu sa tolikim brojem ljudi koji nose svoja svjetlanska, koji nose svoja predstavljanja, koja su zapisana ovo i mnogim drugim knjigama. Radi se o otvaranju novih pitanja svaki put, bez obzira koliko mi jedni druge poznavali, koliko zapravo očekivali svi mi, s obzirom da poznajemo iz kakvog otprilike okruženja dolazimo, kakve su nam svjetonazorske vrijednosti i ostale, dakle, preferencije, možemo očekivati određene stvari, međutim, upravo zbog toga, zbog situacije u kontekstu u kojem živimo, zbog okolnosti u zemlji, mislim da je dragocjen Pečarić, da je dragocjeno svako druženje s njim, da je čast zapravo tih jedan od sudionika tih razgovora i rasprava, zato što smo mi prilično skloni, bar ja u svom životu to mogu potvrditi, a vi isto svaki na svoj način, dakle, prilično smo skloni podrazumijevati puno toga. A nas su suparnici, protivnici, neprijatelji u Hrvatskoj, i to daleko prije uspostave Hrvatske naučili, podučavali, stalno nam pokazivali zapravo da ne treba zanemarivati silnice, da treba obraćati na njih pozornost, da ih treba stavljati u kontekst, da treba u okviru svega toga što se događa tražiti nekakvu zakonitost ili za nje se tri ozbiljne stvari uvijek. Naime, rasprava o pozdravu za dom spremni više odavno više nije rasprava ili to stari ovakav ili onakav hrvatski pozdrav. Onoga trenutka kada je prvi Hosov branitelj, prvi Hrvat s tom oznakom, založio svoj život za hrvatsku slobodu, taj pozdrav je duboko legaliziran i o tome više nema rasprave. I oni koji nameću inkriminaciju toga pozdrava i oni koji ga osporavaju, ne rade to zato što nisu sigurni ili jesu zapravo jer je taj pozdrav opečaćen, jer on nosi biljeg hrvatskog naroda i junaštva. Junaštva koga mi svi pamtimo, kome svjedočimo svaki dan s ljudima koje susrećemo. Dakle, radi se o nasrtaju na efekt, na plotove te žrtve koja je ne samo započeta 1991. godine, eksplodirala u Oluji 1995. godine s rezultatima stoljetnog sna hrvatskog naroda. Radi se o nasrtaju na, kao što je pokojni predsjednik Tuđman rekao na prvom općem saboru, na povijesnu težnju hrvatskog naroda, na pravo, na tuđivo pravo. To na tuđivo pravo ne može ni jedna druga država, ni jedna druga asocijacija, nikakav NATO, nikakva Europska unija, nikakav svijet, Ujedinjeni narodi, nitko ne može osigurati ni jednog naroda na ovom svijetu nego njegova vlastita država, njegova nacionalna država. Nema savršenijeg instrumenta za jamstvo slobode jednog naroda od nacionalne države. To je politološka, to je teorijska, dakle, osnovica, s nje se polazi i završava i zbog toga se upravo u samim temeljima te države kriju izazovi za neprijatelje i zapravo inspiracija za suvereniste ljude koji traže sebe u okviru, dakle, tih određenih društvenih zbivanja. Zbog toga je pozdrav za dom spremni problem. Zbog toga se mora braniti na svakom koraku. Ja sam kad je nazad dvije godine, ako se ne varam, Josip Pečarić, zajedno sa nekolicinom prijatelja pokrenuo tu peticiju, rekao u jednom razgovoru s njim, to napisao u svojoj kolumni, da mene kao Hrvata danas je suverenisti. Uopće ne interesira previše kako će se hrvatska vojska pozdraviti. Hoće li to biti Kralj Isus, zdrav, dobar dan,
za dom spremni. Zanima me zapravo nešto bitnije od toga. Tko će donositi odluku kako će se Hrvatska vojska pozdraviti hrvatski narod? I to je ključno pitanje. Ako se mi dogovorimo, ako je naše suvereno pravo legalizirati žrtvu naših heroja, to je suvereno pravo svakoga naroda, onda to pravo moramo braniti bez obzira što mi mislimo o tom pozdravu. Moramo ga braniti do zadnjega. Točno onako kako je zadnji Kosovac dajući svoj život na obrani Hrvatske postupao nazad 20 godina. To je Bog, to je bit sve. Danas za dom spremni ne možemo gledati samo kao junački pozdrav zapravo hrvatskih junaka kroz povijest. Ja ga kroz ovo što Pečarić radi vidim zapravo kao sintagmu poziv, prije svega on zbog svoje pozicije akademske, intelektualne, društvene, svake druge, prepoznatljivosti, vidi ga kao poziv na spremnost u svim sferama hrvatskog društva. Jer danas, nažalost, u odnosu na vrijeme od 1991. do 1995. godine, kad smo imali manje više poznate crte bojišnice, kad smo imali manje više vidljivu strukturu vidljivog neprijatelja, iako je bilo i onih drugih koji se nisu vidjeli, koji su bili puno opakiji i neugodniji, međutim, tada su stvari bile puno jasnije. Tada je za tom spremni bio poklič koji je unosio, ledio krv u žilama neprijatelju, a s druge strane poticao moral, snagu, svijest junaka koji su jurišali i branili hrvatski dom. Međutim, danas za dom spremni zapravo podrazumijeva puno toga, drugačije i više, suptilnije. Isto herojstvo, istu hrabrost, istu snagu, istu spremnost na žrtvu, istu, samo što vjerojatno neće rezultirati gubitkom života, fizičkog života, ali gubitkom identiteta hoće se istorima na njega. Sad se postavlja pitanje šta znači naš pojedinačni, ljudski, društveni, hrvatski, nacionalni zapravo život, kako ga ostvariti, kako realizirati neke stvari, ako ostanemo samo podajuće stvorenje, nekakav mutant zombi kojim će upravljati netko ko nam je isprao mozak, ko nam je isprao kolektivnu memoriju, ko nam je kriminalizirao sve naše osjećaje identitetskog tipa. Kako na taj način ostvariti zapravo svoje vizije, kako iskazati poštovanje prema svojoj prošlosti, prema svojim korijenima i kako zapravo ostvariti budućnost u generacijama koje mi trebamo poučiti onako kako su nas poučili junaci, između ostalog neki koji ovdje vidi. To je ključno pitanje. Pečarić u svom dnevniku kronološki upozorava na tisuću devijacija u znanstvenoj, medijskoj, političkoj, svakoj drugoj strukturi današnjeg hrvatskog društva, jer je krcata da se ne lažemo otvorenog neprijateljstva. Tu nema nikakve dvojbe, nema slučajnosti u milijun sitnica koja se zakonito pojavljaju, dakle u svim strukturama, u svakom trenutku, od diplomacije, športa, gospodarstva, financija, tu slučajnosti nema. To je previše, vjerojatan, previše skladan niz sitnica koje ukazuju zapravo s kakvim problemima ratujemo. I zato je tu bitno, izuzetno bitno biti umno za tom spreman. Izuzetno bitno, to je pitanje današnjeg opstanka. Jer za tom spreman danas znači biti spreman za svoj identitet iz borice, od Hrvatske silnim pritiscima, dakle izvanka, iz klasične pete kolone, ostvariti legalizaciju tih želja u prvu u javnosti, jer bez legalizacije u javnosti, bez borbe, bez te crte obrane, dakle u javnosti, legalizacije u jednom javnom diskursu, neće biti ni realne politike. Onoga trenutka kad je nazad dvije ili nešto godine Pečarica svojim prijateljima sa nekoliko stotina znanstvenika, akademika, dakle, biskupa, intelektualaca, svih profila, išao s tom peticijom, to je bio u tom trenutku za politički establishment skandal. Vi se možete sjetiti se samo kako je to bila histerija, kako je to bila dreka, kako je to bila zapravo uri jedne zvijeri koja se na sve moguće načine pokušala suprostaviti uri strah u kosti. Oni su znali da ne mogu pokolebati Pečarića i ljude koji su bili potiči. Oni znaju da ne mogu pokolebati Hodaka i Učevića, ne mogu ni mene. Čitam niz vas ovdje. Mi nismo sporni, međutim, kako god mi porukama, pogotovo Pečarić zbog svoje realne razine i visine u hrvatskom društvu, zbog svog akademskog i svjetskog statusa, kad on šalje poruku, onda ta poruka ne znači samo substancu, esenciju, riječi kojima govori, nego daje ohrabrenje drugima
pobedilcima, da svako društvo, svaka struktura počiva na s jedne strane nekolicini, kritičnoj masi ljudi koji nose napredak, namjerno ih neću nazvati progresivcima jer to su oni drugi, dakle, koji nose napredak i s druge strane ljudi koji razaraju određenu tim, određenu društvenu substanciju. Ostalo su ljudi koji se prilagođavaju, koji čekaju, sluškuju i takve ljude strahovito važno hraniti. Takve ljude strahovito, zato je važno javno govoriti, zato je važno raditi takav javni medijski pritisak da bi se politika dovela u poziciju i kolegijici u hrvatskoj policiji, nažalost, previše ih je za dobar osjećaj. Previše ih je, međutim, dok postoje ljudi kao Pečarić, dok postoje ljudi koji ljudi kojima se ne dopušta ulaz u mainstream, kojima se pokušava spriječiti javno govoriti u jednom smislu, oni se na ovakav način u izravnoj komunikaciji druže s ljudima, promoviraju svoje stavove i ohrabruju ljude da nastave, jer svi mi, svaki od nas, bez obzira na kojoj pozornici djeluje, gdje govori, kakve poruke šalje, možemo u svom mikrookruženju napraviti milijun sitnica koje će biti, dakle, antipod, antiteza, odnosno sinteza onim sitnicama koje razaraju ono što želimo govoriti. Tek tako možemo biti za tom spremni točno onako i na liniji kako piše u ovoj knjizi, kako zagovara akademik Josip Pečarić. Hvala vam. Zahvaljujem gospodinu Marku Ljubić. Srpske sluge žele i u Saboru protiv HOS-a, to jest protiv Domovinskog rata. Trećina članova Odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav zatražila je zbog postupanja evidentno suprotno izvorišnim osnovama Ustava uznemirenja građana i nanošenja štete ugleda interesima Republike Hrvatske sazivanje sjednice odbora na temu postavljanje ploča u Jasenovcu. Nadamo se da će predsjednik odbora to učiniti što prije, a još više se nadamo da će sjednica neće biti niti potrebna, odnosno da će nas vlada preduhitriti. Objavio je Arsen Bauk danas poslijepodne na svom Facebooku. Zahtjev koji potpisuje Peđa Grbin, Arsen Bauk, Vesna Pusić, Orsat Miljenić, Tomislav Sauha, Siniša Hajdaš Dončić, tako će temu spomen ploče s natpisom za dom spremni dovesti u Sabor. Ovaj put to je njihovo otvoreno prozivanje Domovinskog rata kojim su Hrvati porazili njihove srpske gazde. Naime, u Jasenovcu je u čast poginulih Hosovaca postavljen spomenik s grbom tih naših branitelja koji su bili strah i trepet agresora. Kako su svi naši branitelji za Srbe i njihove sluge ili ustaše, prirodno je da oni traže uklanjanje ustaškog pozdrava. Podsjetimo, udruga dragovoljaca HOS-a grada Zagreba postavila je spomen ploče za poginule pripadnike HOS-a u Domovinskom ratu prve satnije Ante Paradžik u Jasenovcu. Svečano otkrivanje i blagoslov spomen ploče dogodio se 5. studenog 2016. godine uz prigodni program na Trgu kralja Petra Svačića broj 8 u Jasenovcu. Na spomen ploči stoji neovisnost i suverenost Republike Hrvatske životima su izborili i bojovnici hrvatskih obrambenih snaga HOS-a, prve satnije Ante Paradžik. I danas su njihova imena. Imena naših heroja koji su dali svoj život za svoju domovinu. Mario Kuis, Dino Sinić, Zlatko Klasić, Ivan Bević, Miroslav Martinovski, Miro Petrin, Davor Milaković, Slavko Jager, Željko Grgić, Željko Barić i Milan Špoljarević. Sljedeća govornika je i lako i teško predstaviti. Uz godinu dana se držimo zajedno
vrlo intenzivno na razotkrivanju kriminala u Havcu. To je profesor, znanstvenik, dragovoljac, doktor znanosti, povjesničar, aktivan na društvenom planu. Ovo zajedno sad što sam rekla baš tiče se razotkrivanja kriminala u aferi Havc. Autor velikog broja knjiga, od kojih evo sada ova posljednja upravo je isto u tijeku promocija, zove se Heroji Domovinskog rata, svjedočanstva, profesor, doktor znanosti Josip Jurčević. Evo, drage prijateljice i dragi prijatelji, ja vam najprije zahvaljujem što ste u ovolikom broju došli i kao 1991. Odobili odupali se snagom duha i zajedništva jednoj vrsti vrlo moćnog specijalnog rata. Ovo što bi ja htio reći zaslužuje dakle dva semestra da bi se razumjelo što zapravo znači jedan odlični, tradicionalni, veoma stari hrvatski pozdrav za dom spremni. Pa pokušat ću, uvažavajući sve ovo što su rekli sjajni prethodni predstavljači, a da bismo razumjeli razinu, dakle ovdje smo za stolom jedna iznimno moćna ekipa i po formalnom statusu, ali i po realnom. Dakle, radi se o vrhunskom novinaru, Marku Ljubiću, radi se o vrhunskom odvjetniku, Zvonimiru Hodaku, koji osim nabrojenih, on prijatelju dragom, pa onda znam koga se zastupa, dakle, osim onoga što je nabrojano, nije nevažno naglasiti da je on zastupao i pokojnog predsjednika Franju Tuđmana, kad je bio predsjednik protiv svih objeda koje su se tada pojavljivali. I naravno zastupa mene o svim mnogobrojnim stvarima. Dakle, u druga slučaju radi se o dakle, vrsnom pravniku i odvjetniku, veoma iskusnom. Zatim tu je autor knjige, vrhunski znanstvenik sa statusom akademika, međunarodno priznatom matematičaru, jednog od najistaknutijih kad se gleda po tim svim mjerilima i standardima koji su vrlo strogi u međunarodnim znanstvenim organizacijama, a u jednoj znanosti koja ja uvijek volim objašnjavati, ona je zapravo mehanička, ona je jača od mehanike. U mehanici su mnoge stvari neupitne. To znači kad gurnemo ovu knjigu, ona će se pomaknuti, znači dakle, to je nešto neupitno. Međutim, matematika je još egzaktnija, dakle, jedan i jedan su dva i tu je ono što je Zvonimir naveo, snagu matematičara o nečemu, o čemu on zapravo školski, rekao bih ja, neću ga uvrijediti, razumjeti, da je spodne, on pojma nema, jer on nije školovan za ovu vrstu specijalnog rata, ali matematika je toliko snažna, egzaktna znanost, da on logikom, matematičkom, to je u filozofiji, matematička logika je jedna posebna, iznimno proučavana znanost, što znamo majči, ako smo nekako filozofiju završili, odatle snaga, rekao bih, duhovna akademika Pečarića u jednom okruženju neprijateljskom gotovo potpuno, jer gdje se on ističe i ne posustaje duhom. Tu sam ja rekao po svim statusima, dakle i nastavnom, sveučilišnom i znanstvenom u najvišem statusu, dakle ovdje imate četiri autoriteta, rekao bih, evo koja su odlučila predstavljati ovu knjigu, ne zbog toga što smo prijatelji akademiku, nego zapravo zbog ovoga što znači danas u specijalnom ratu koji se vodi protiv Hrvatske za dom spremni. Pa bih ja htio samo evo ovako na preskokce malo otvoriti nekoliko stvari vama za razmišljanje kako bismo na kraju ovog predstavljanja zadržali tu duhovnu snagu zajedništva, jer ona je najbolji protuotrov protiv nečega što je specijalni rat. Rat je inače fenomen koji su svi znanstvenici, ajmo od pamtivijeka, od ono, najabstraktnijih filozofa do vojnih doktrinara proučavali, jer zapravo rat je, kako je davno rečeno staroj grčkoj, otac sviju stvari. Do negdje od suvremenog doba, suvremenih ratova, sa puno prava se smatralo zapravo da je oružje, oružje, fizičko, materijalno oružje, glavno sredstvo rata. Jer to je znači od onda ko su se kamenje moje gađali do svega onoga kada je izmišljeno vatreno oružje i tako dalje. Međutim, zanimljivo je da u suvremenim ratovima
kad je oružje zaista toliko i toliko vrijeme na svijetu da možemo jedno 1000 puta cijelu kuglu raznijeti i dio svemira. Međutim, shvatilo se i u vojnim znanostima, a i u onima koji su povezani sa vojskom, zapravo da je oružje najnemoćnije da bi se ostvarili interesi, da bi se vladao. I danas suvremene nacije, poput SAD-a kao najveće sile u svijetu, puno više, ili bolje reći, puno manje ulaže u oružanu silu, fizičku materijalu, a puno više ulaže u metode specijalnog rata. I vojska, koja je iznimno moćna, intervenira onda kada zakažu ove druge metode, koje bismo mogli stigno nazvati specijalni rat, a u specijalnom ratu sudjeluju od dakle, najabstraktnije znanosti i filozofije do cijelog niza marketinških, ajmo reći tako, dakle, društvenih znanosti, psihologije, koja duboko eksperimentalno istražuje kako čovjek reagira na informacije, ali danas u teoriji rata se smatra i sve više prevladava stajalište, dakle, u temeljima na eksperimentalnim istraživanjima, da je danas u ratu, koje je neprekidno stanje, dakle, ovom specijalnom ratu, da tu se ratuje zapravo identitetima, vrijednostima, informacijama, jer i ko tu dobiva rat zapravo nema uopće potrebe koristiti onaj zadnji osigurač, a to je oružje. U procjenama misterija, kako to, da je 1991. koja je ključna godina Hrvatsko-domovinskog rata, kako to da je Hrvatska pobjedila, kad su sve znanstvene, standardne vojne procjene, obzirom na odnos snaga, vojnih i političkih, to znači mi smo bez oružja, a neprijatelj srbijanski agresor, dakle, ima sve oružje zajedničke države, uključujući 220.000 približno komada raznog oružja teritorijalne obrane Hrvatske, drugo politička dimenzija gdje je Hrvatska bila razoružana u procesu ustrojavanja i slično, i kad uzmete dakle, i te vojne i političke elemente, diplomacije i sve drugo, dakle Hrvatska je vrlo blizu nuli, a s druge strane maksimum. Prema tome sasvim su bile uobičajene procjene da Hrvatska nema nikakve izglede obraniti se. Međutim, Hrvatska se obranila i pobijedila te ključne 1991. godine, to znači da su znanstvenici koji se bave ratom, dakle, ne ovim oružanim dijelom, koji se bave i strahovito puno novaca se ulaže u te eksperimente, istraživanje, onda plasiranje informacija, kontroliranje obrazovnog, kulturnog sustava i svega, oni su vrlo brzo shvatili jednu istinu, da je Hrvatska pobjedila ne materijalno, nego duhovno snagom. I zbog toga je već tada, a danas apsolutno prevladala u Hrvatskoj, dakle, specijalni rat gdje vrhunske znanosti multidisciplinarno koriste zapravo to oružje da bi pobijedili tu silu koju smo mi pokazali nasuprot ne samo srbijanskom agresoru, nego zapravo praktično cijelom svijetu koji nije htio čuti da prestaje postojati Jugoslavije itd. Dakle, mi smo tada kao jedna malobrojna zajednica pobijedili. Zahvaljujući dakle, toj duhovnoj snazi koja je svima nama pojedinačno, onda i kao zajednici još uvijek neistraženi misterije. Naše institucije su, pogotovo znanstvene, uglavnom okupirane, pa se to ne da, barem donekle razumljivo, objasniti. I da sad preskočim, da ne bi ja tu držao dva semestra ili da ne bi umrli od glade i žeđi, dakle, bit specijalnog rata je ovoga koji je vrlo ciljan i fokusiran, gdje se građa kao u njemitom ratu, gdje jedna mala Njemačka je mogla sa velikim izgledima čak pobijediti u ratu, munjeviti rad, vi gledate da građate oružje u vitalne točke ili paralizirate cijeli svijet, a na karti svijeta jedna vidite Njemačku. Tako i ovdje, inače to je marketinški, tako to djeluje itd. Dakle, bit je izabrati jednu točku. Točku koja je potpuno benigna, čak bih rekao besmislena i nevažna, i upravo je to za dom spremni. Jer za dom spremni, dakle, sastoji se od, kad gledate, semantički, značenjski i tako dalje, dakle to je, što već rečeno, izrazito defanzivni pozdrav, drugo, dakle kada gledate on je benigran u svakom pogledu, beznačajan u bilo kojem pogledu, osim u ovome nekakvom posvjesnom, metafizičkom i tako dalje značenju, jer je dom, tu je ključna riječ dom, koja se nevjerovatno bude, kako sam bio ekspert, dakle, Joe Šimunić od Lozane, školskog suda, ali onda se baš išlo malo baviti, baš se fokusirati na taj dom, dakle to je nevjerovatno u zadnjih 200 godina navedem dalje koliko je riječ dom bila nazočna, dakle od
pustimo sad svijet, jel, gdje su Japanci čak izveli ovaj, u boju, boju tako dalje, njihov zbor nacionalni od 100 pjevača, pjeva, jel, možete misliti kako zvuči japanski, međutim oni su naučili dakle, našu jel, ovaj, pjesmu izvode, to imate na YouTube. Dakle, riječ o tom se nevjerojatno puno koristila u svim vidovima društvenog života u Hrvatskoj proteklih 200 godina, što sam nisam htio dalje istraživati, ali dakle, od 19. navamo kako mi počinjemo tamo od ranih desetljeća 19. stoljeća, počinje se praviti ovaj naš identitet, svjesno i posvjesno institucije i tako dalje. Dakle, riječ o tom je sigurno najzastupljenija u cijeloj produkciji, znanstvenoj, književnoj, pjesničkoj, glazbenoj, riječ tome najčešća je domaćinac. Jer i onda sad tu imate razne varijante za dom spremni, za dom i tako dalje, to se ponavlja i to je na neki način usađeno isto na jedan čudan način u naše glave. Dakle, međutim, to je odabrano, odabrano kao točka u specijalnom ratu na kojoj se lomi duhovna kičma nas kao pobjednika, kao društva, kao nacije, 50 godine, dakle, dugo se gledala i ona je artikulirana na taj način da danas praktično čitava sudbina i naših zapravo postignuća vojnih i vrijednosti od 90. godine, ali i naša budućnost je svedena dakle, na tu jednostavnost da se lomi pravosudno politički drugačije upravo na tome za dom spremni. Ja? I to je razlog da osvijestimo, koliko god to slučalo bez veze na prvi pogled, međutim neprijatelje i sada, kao i 1991. Tu je general, dakle, nismo mi bivali bojišta. Dakle, bojišta u Hrvatskoj kako god i bivali, dakle, birao je agresor, on je birao opet sukladno svojim ciljevima, ocjenama i tako dalje. Točke, mi smo se tamo suprotstavljali, najžešće prvovojstvo i sve ostalo, a i kako smo se ustrojavali, dakle, otpor je bio tamo gdje je bilo najkritičnije. Tako i sada, dakle, neprijatelj je odredio kako će biti bojište. I on je odabrao, gledajući struku specijalnog rata, izvrsno je odabrao, dakle, odabrao je nešto dobro, jednostavno nešto vrlo duboko, čak metafizički, obzirom koliko se upotrebljavalo naraštajima, i gađa i lomi nam kičmu na to. I nemojmo se čuditi da je Jovanović i cijela priča, to sam bio ekspertom da sam to detaljno istraživao, dakle, ono što je najjače da su dakle, ne nekakvi, ajmo reći, vanjski suparnici Hrvatske ili oni koji žele dakle, izvan Hrvatske, odabrali tu točku, nego odabrali su domaći, dakle, unutar naše institucije, dakle, ministar je odabrao, sustav je platio udrugu koja će to progurati i to je ono što je recimo presudilo u Lozani. Kad smo tamo imali, ja sam bio tamo uživo na tom slučaju na toj raspravi, a Lincoln je bio taj njihov ekspert, i po tijeku pitajte Joa Šimunića, to ga zna, dakle bio je on nadležan, koji su nadležni odvjetnici i prtenjače. Dakle, nakon te rasprave koja je trebala koliko sati, mi smo bili sretni kad smo izašli čekali odluku. Jer sve što se tamo izložilo bilo je toliko banalno, jednostavno, ne samo spravno ili nekog običnom čovjeku koji ništa ne zna, bilo jasno, dakle, da su sve činjenice na našoj strani, do toga da su njihova tri odvjetnika, nisu imali čak ni jedno pitanje kamo li primjedbu na moju ekspertizu, a s druge strane potpuno smo razorili i njihovu ekspertizu, dakle u smislu one kao što duhovito rekao gospodin Bodak, i njihovog eksperta koji se lažno predstavlja dakle, kao stručnjak za hrvatsku povijest, dakle, on ne zna, on ništa ne zna, kratko rečeno, hrvatsko povijest to do smiješnih razina, dakle, osnovno škola zna puno više nego što on zna. Dakle, odabrana je ta točka da se na tome lomi kičma i to je razlog da ovaj iznimno autoritetan sastav, bez ikakve zadrške, staje, ne ovdje iza našeg prijatelja akademika Petarića, nego stajemo, dakle, sa punom svješću iza pozdrava za dom spremni, jer je to bojište koje nismo mi odabrali, nego su ga odabrali vrhunski stručnjaci specijalnog rata u Hrvatskoj, koji su školovani u najmoćnijoj instituciji u vrijeme komunizma u Hrvatskoj, što se zaboravlja, to je agitacija i propaganda. Dakle, nitko nije bio moćniji od agitacije i propagande u vrijeme komunističkog sustava, i to je detaljno razrađeno njihovim spisima, ja sam na tome doktorirao. Samo ću vam navesti da vidite kolika je to moć. To znači, svi partijski čelnici, osim Tita, kad su išli na bilo kakve konferencije, bez obzira koje razine najviše,
i uvijek su imali spremljene referate, oni su zbog vlastite sigurnosti, da ne bi slučajno bez neznanja upotrebili jednu krivu riječ. Oni su to nosili svojim prijateljima na recenziju, iako nisu bili formalno obvezni. Da pogledaju da nisu možda naveli jednu krivu riječ. Jer onda se propada. Dakle, zbog jedne krive riječi se gubila karijera u komunističkom sustavu. Dakle, toliko je bila moćna agitacija propaganda da je nazivala sve vrste javnog života. To znači od kulture, obrazovanja, izdavaštva, gramofonskih ploča i svega što je, dakle, kružilo u javnosti, do termina šta se smije koristiti. Recimo, za glazbu, bugi, kako je samo glazba i tako dalje, nisu mogli napisati da je tamo nešto se govori, ja? Nego su rekli da ta glazba ipak hvali Matić. Ja? Drugo, nazivali su koji papirna, to bilo zapravo moć izdavaštva na papiru, je bila toliko moćna da su oni nazivali čak i prodaju papira i uvoz papira, kako bi imali još osigurač ako neko pronađe i kontroli, da ga zaustavi da se nešto objavi u tom, dakle, informacijskom smjeru. Dakle, ta ekipa koja je, rekao bih, komunistička, općenito, jel, to je svjetska priča, ovdje je bila samo ispostava, jel, i to je vrhunska znanost, ja bih rekao, a složit se i Maj samo, jedan od najobrazovanijih ljudi u 20. stoljeću je Đerđ Lukač, jel, koji je duboko ušao ne samo u filozofiju komunizma, marksizma, metodologiju, vlađa, nego čak i estetiku je doveo u pitanje teorije odraza, tako da to je jedna duboka priča, jer je najveći umovi 20. stoljeća zabludili, razrađivali su nijanse kako utjecati, jel, da se u specijalnom ratu vlada. I danas to dominira. I zato je odabran da za dom spremni, jel, i zbog toga je važno da vi ovdje u dvorani, koji ne možete znati ono što smo mi istraživali, bilo sa pravnom povijesnom motrišta, jer je ovoga specijalno ratovstvo, ja sam stjecajem okolnosti postao stručnjak za specijalni rat. Jer sam vrlo rano, jer po obrazovanju prepoznao šta se događa, ja bi praktično sam shvatio da stjecajem okolnosti mi smo jednostavno bili predodređeni da budemo u pravu. Jer da smo htjeli, ja sam bio ekspert i u Haškom sudu, jer to je bio glavni argument, koji rekli, vi ste dragovoljci, ja sam rekao, možda bi mi bili gori. Franjo Tuđman bi bio gori 100 puta od Miloševića, ja i to priznajem, teoretski, i mi svi, međutim, mi to nismo mogli biti, jer nismo imali oružje i pretpostavke da možemo biti zločinci. Mi smo morali jednostavno igrati na ono što zovemo ljudska prava, pravo, standarde i sve ono što je, dakle, duhovna produkcija, to je bila naša jedna obrana, dakle, cijela politička sfera i sl. I moja poruka vama ovdje, jel, koji ste sačuvali, a možda do kraja neosviješteno u stručnom smislu tu snagu da ste u ovolikom broju ovdje, jel, važno je, dakle, da prepoznamo da je za dom spremni danas, dakle, ključno bojište, jel, kako god to izgledalo te tri riječi, gledale ovaj benigno, neprijatelj je odobrao da se na tome sloni cijela vrijednost antična Hrvatskog domovinskog rata, a onda i naše budućnosti. Jel. I zato se toliko inzistira, jel, oko toga kada treba i ne treba u svim vrstama političkog govora, medijskog, obrazovnog i tako dalje, tako da te tri riječi koje su, jel, pogotovo dom važni za Hrvatsku, da se na njima lomi otprav cijela budućnost. Jel. Zato je važno da se demonstrira, jel, ovo, da ne samo nekakvi otkačeni, jel, mogli bismo reći, netipični znanstvenici, stručnjaci, novinari, pravnici i tako dalje, da su oni sami, nego je važno, jel, a to isto struka vrlo dobro detektira kao i te 91. Dakle, bez obzira, jel, koliko se to može objasniti, zašto ste vi toliko za dom spremni. Dakle, bitno je da se vidi ta duhovna snaga, da se ne date srušiti bez obzira što ne znate, jel, do kraja cijelu ovu teoriju specijalnog rata. Jel. I ovo što ja sad ovdje govorim, dakle, osnovna je svrha da vam kao, dakle, vrhunski stručnjak, dakle, i za svjetsku, jer i za nacionalnu najmoderniju povijest, znači praktično do današnjeg dana, što 20 godina predaje na sveučilištu, o tome puno pišem, ne znam koliko simpozija, da vam sad punim autoritetom, jer tvrdim, jer, da je pozdrav za dom spremni, dakle, apsolutno nekompromitantan i da se ne date naučiti da o tom pozdravu sa bilo kojeg aspekta, tu je i pravom smislu potpuno jasno, nikad ne idete ispod razine 90. Jer nije važno ko je to koristio, nego je važno u pravom smislu što je sjajno obrazložio u izvrnom mišljenju osnovnom sudu vrhunski, pravni prije bio sudac i tako dalje, gospodin Miroslav Šumanović, dakle, važan je i to je po europskim standardima kad se koriste nekakvi iz prošlosti problematični, nemoj reći u nekom trenutku simboli, znakovi i tako dalje, dakle, važan je kontekst u kojem se koristi. Dakle, ako za dom spremni koristite, evo, dakle,
kriminalno i po moralno, ali ono po pravnom smislu, ako za dom spremni koristite u kontekstu drugog svjetskog rata, da biste oživjeli jedan režim koji je bio totalitarno, znači NDH i tako dalje, onda je to krimen, jel? I moralni, i socijalni, i politički, pa onda i pravni. Dakle, to je pravno mišljenje najviših vrijednostnih onda pravosudnih institucija Europe, jel? I zato je važno to izvojno mišljenje, pročitajte ga, malo je naporno, ali vrlo precizno pravno. Dakle, ali ako se to za dom spremni koristi u kontekstu Hrvatskog domovinskog rata i ono što je on značio tada, dakle, i tamo piše formalno u Europi, jel? Dakle, neki potomci ili drugi koji su bili oštećeni s tim sporazumom i nešto se događalo pod njim i tako dalje, imaju pravo se osjećati pogođenima. Ali puno jače je pravo, jel, današnjeg konteksta, današnjeg vremena 90-ih, dakle i onoga što je nama značio taj pozdrav. I dakle, ne smije se zabraniti taj pozdrav, to je dakle pojednostavljeno mišljenje evropskih pravnih vrijednostnih institucija, dok za dom spremni i drugi simboli, jel, ako se koriste u ovom aktualnom pozitivnom kontekstu. Dakle, za dom spremni je, što je najvažnije, ne samo legitiman, jel, od 90. nego legaliziran, jer i na tome će pravnici sigurno u svim nijansama sa ovim presudama pravomoćnim insistirati, ali je važno da se to ne svede na pravnika, pravnog zastupnika, Markuša, ne znam meni itd., nego da upravo ovo, dakle, na ovome, vrlo je teško danas okupiti za bilo koje predstavljanje knjige ovoliko ljudi, zato je, evo, ja vam zahvaljujem, jel, što ste došli, što imate tu duhovnu snagu, usprkos tome što smo ono granatirani, bombardirani više nego Vukovar. Tada fizički, mi smo puno više danas bombardirani, jer granatirani svim vrstama specijalno ratovskog oružja. I važno je da ne pokretnete, jer se na tome, doslovno na toj jednoj jedinoj točki koju neprijatelj izabrao, jer, dakle, na kojoj bi mnogi rekli, pa zašto bi se ja uopće petljao u to i tako dalje, šta za dom prigjerne, jer nije. Međutim, oni su to pretvorili u ključno bojište. I zbog toga je važno, ne samo da neki rijetki stručnjaci, pravnici, povjesničari, novinari i tako dalje, tu nešto lamentiraju, nego da na ovakvim stvarima, ovakvim knjigama, dakle, da se pojavljujemo u ovakvom broju i da budemo čvrsti, a ja vam jamčim, dakle, kao stručnjak, da je taj pozdrav, jer u historiografskom smislu da je stari hrvatski pozdrav, ima cijeli niz značenja, dakle, da je to čist pozdrav u svakom pogledu, jer i da mirne duše, bez nekakvih sad proučavanja znanja i slično, dakle, da imate tu vjeru sami u sebi, da radite nešto dobro kao što ste to radili 1991. godine kad ste u Bezizlazu išli, suprotstavili se cijelom praktično svijetu na čelu sa agresorskom Srbijom. Dakle, ta naša duhovna snaga i naša budućnost lomi se, dakle, na to jednoj, rekli bismo, banalnoj, trorečeničnoj složenici pozdravili svemu što ona znači. Evo, ja vam još jedan put zahvaljujem što ste došli, jer to je velika potpora, jel, da ne ostane to samo na nekakvih par stručnjaka raznih profila, zapravo to koji znaju o čemu se radi, nego iznimno važno, jel, da imate tu duhovnu snagu u mnogobrojnu, kao što smo imali 1991. Jel, iako nismo puno znali zašto kako, ali jel, nekako smo osjećali da se moramo braniti, suprotstaviti toj cijeloj neprijateljskoj sili za koja ima i puno političkih, vojnih i drugih pozadina. Tako i danas, jel, evo ja vam zapravim i molim vas da širite tu istinu, jel, u svom krugu koliko možete, jer nas nema previše u Hrvatskoj, tako da možemo i pješit se, jel, hvala Bogu, tako u tom lošime i to dobro, dakle, da ostanete dalje duhovno jaki i da utječete na svoj krug, dakle, evo da su ovdje, ja ne znam kad bi birao, dakle, neko samostalnije polje novinara koji piše, jel, na raznim portalima, ja ne znam, evo, uostalom, zvonim ne zastupa, dakle, evo, dakle, znate onda moje mišljenje o njegovoj kvaliteti u smislu struke, akademik, mislim, nije upitan. Dakle, da imate ovdje 4 autoriteta raznih struka koji čvrsto stoje, evo, na tome da taj pozdrav nije kompromitantan i da na temelju tih argumenta možete širiti to ozračje da se danas, nažalost, jel, cijela hrvatska budućnost, ali i vrijednostna prošlost od 90-ih lomi na tome i ne dajte se nauči na bilo koju priču, jel, o 89. ili 45. ili 41. Dakle, rođendan ili godina rođenja suvremene Hrvatske u vrijednostnom smislu je 1990. i 1991. i pristanje na bilo koju raspravu, identifikaciju sa nečim prije, dakle, time ste otvorili ne samo vlastiti poraz, nego poraz Hrvatske budućnosti. Evo, ostanite i dalje
duhovno jaki kao i do sada i širimo to ozračje djevojskog hrvatska. Glavnu i odgovornu osobu za današnje događanje. Rođen je u Kotoru 1948. godine, diplomirao i magistrirao elektrotehniku, a doktorirao 1982. matematičke znanosti i disertacijom Jensenove i povezane nejednakosti. Redoviti je profesor na Tekstilno-tehnološkom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, voditelj seminara nejednakosti i primjene na matematičkom odjelu, i glavni istraživač istoimenog projekta Republike Hrvatske. Osim što je redoviti član Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, aktivni je član The New York Science, Academy of Science, jedan je od vodećih svjetskih stručnjaka u području teorije nejednakosti, pa u svjetskim referativnim časopisima u američkim i njemačkim, za njega kažu da je veliko ime u teoriji nejednakosti. Jedan je od 10 svjetskih matematičara čiji broj radova danih na prelazi brojku 500, a zapravo našao sam podatak i preko 1100 znanstvenih radova iz područja matematike, te tako najplodniji hrvatski znanstvenik. Više od 20 publicističkih knjiga u kojima se bavi temama ključnim za razumijevanje stvaranja hrvatske države. Josip Pečarić je dopisni član ugledne i prestižne Doktorske akademije nauka i umjetnosti. A sada ću vam pročitati još jedan opis. Pažljivo ga poslušajte jer nije problem pogoditi tko stoji za njega. Josip Pečarić, hrvatski je matematičar i akademik u javnosti poznat kao amaterski povjesničar i publicist, ponekad kontroverznih, a ponekad ridikuloznih stavova. Autor je više pseudopovijesnih dijela koja negiraju holokaust i genocid koji su počinile ustaše te se aktivno zalaže za povratak fašističkog pozdrava za dom spremni u hrvatsku vojsku. Iako po struci matematičar, snažno se zauzeo da istaknuti povjesničar Ivo Goštajn ne postane član Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti ili je dokazao genocidnost hrvatskog naroda. Svoje nacionalističke pamflete, sastavljene od otvorenih pisama pod nazivom Za ponosnu Hrvatsku, posvećuje na naslovnoj stranici osuđenim ratnim zločincima Dariju Kordiću, Slobodanu Praljku, Tutina Letiliću i drugima. Zalagao se za bojkot govora predsjednika Stipe Mesića u Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti, a pokrenuo je i peticiju za puštanje ratnog zločinca Branimira Glavaša iz zatvora. Nije teško pogoditi. Osim što nakon ovoga doista mogu čestitati na svemu onome zašto ga jugoslovenski relikti zapeli u nekoj izmišljenoj takozvanoj slavnoj prošlosti optužuju, velika mi je čast predstaviti vam danas autora knjige Dnevnik u znaku Za dom spremni, hrvatskog akademika Josipa Pečarića. Dozvolite i meni da vas sve lijepo pozdravim i zahvalim se što ste u ovoliko broju došli na ovo predstavljanje i posebno počasno gosta gospodina Damira Markuša. I
zahvaljujem se organizatoru udruzi Zagrebački dragovoljci branitelji Vukovara, na čelu s našom Doricom Gregurić, koja je najzaslužnija što se ovo predstavljanje uopće održalo i koja je sjajno, kao što vidite, i sjajno sudjeluje u ovom predstavljanju. Posebna zahvalnost i Kvizli Zagreb, u čijem domu smo se okupili. Knjiga je tiskana zahvaljujući gospodi Vinku Markulinu, Stanku Šariću i Branku Hrtaču, a i njima ide posebna zahvalnost. Stanku se nešto vrti, a da se nije bilo ne bi očinio knjiga. Danas je nama trebao biti i profesor doktor znanosti Zdravko Tomac. Umjesto ovdje on je u bolnici, pa ga pozdravljam u ime svih nas. Ali zato smo imali veliko zadovoljstvo da je umjesto njega danas je nama bio profesor doktor Josip Jurčević, koji inače trebao i bio predviđen da sudjeluje u ovakvim predstavljanjima, kako ima u svoju knjigu, onda nismo mogli previše da. Ali zgodno ispalo da je mogu danas uskočiti, da je jučeva da imao predstavljanje. Jasno, tu su, vidjeli ste i čuli ste gospodinu Zorimira Hodaka i Marka Ljubića. Oni su pokazali zašto ih smatraju po najboljim hrvatskim kolumnistima. Još jedan naš sjajni kolumnist Damir Pešoda je bio nesuđeni predstavljač na onom neodržanom predstavljanju i on je napisao prikaz moje knjige, pa ću ja samo jedan citat iz tog prikaza izvojiti. Citiram. Moram priznati da sam u početku i sam mislio da besprostredno na mene poteže po pitanje. Kako je vrijeme pisalo, postajalo mi je sve jasnije da je Pečarić dobro predosjetio što će se događati. Stalnim povezivanjem Hrvatske i NDH, Hrvatska je postala svojevrstan talac određenih interesnih ideoloških i etničkih skupina. Uzelo se vlast svake godine po više puta zaklinjanja da neće stenuti sa fašističkog puta. Dovoljno je bilo da na nekom stadionu navijači s protesta viknu za dom spremni, pa da se cijela Hrvatska prebije na stup srama kao fašistička. To bi mogla doskočiti samo ona vlast koja je dostatno zrela, samosvojna i domoljubna da rehabilitira pozdrav koji sadržajem nikomu normalnom ne može biti sporen, a koji je svojim besprekornim angažmanom u obrani domovine pripadnici HOS-a očistilo svih eventualnih negativnih konotacija iz prošlosti. To je kraj citata. A da imamo takvu vlast, ne bi nastale moje knjige. Citiram dva pisma koja su skinula maske na hrvatsku šumu nismo spremni. Oba su pala, pišem pismo, odgovora nema jedan, navodna Hrvatska zaklada za znanost. Pišem pismo, odgovora nema dva, jer je akademija važna znanost. Ništa se još promijenilo nije, zajedno s Josipom Stjepanićem. I dnevnik ova današnja, znači zakon za dom spremni. Danas na dan ovog predstavljanja Kazimir Mikašek kazu na Kamenjakom piše za njih kako nemaju snage dodatno zaštititi najljepši braniteljski pozdrav za dom spremni, već ponižavaju akademika Josipa Pečevića, jednom najvećim matematičarom povijesti Hrvatske, dozvoljavajući da se s njim našutavaju bijedna partijska novinarska piskarava na čelu s veleizdajnicima i Srpskih novosti, a ti isti veleizdajnici debelo su plaćeni iz državnog proračuna. Ja sam u tom smislu i poslao dvije ove knjige koje pišem pisma, jedan je odgovor nema, jedan je dva, poslao sam predsjednici države, predsjednicima sabora i vlade i nisu zadnuti, jer iz njih mogu vidjeti te napade na moje suradnike u znanosti, na moj znanstveni rad, pa i na moju priču. A onima na vlasti moramo stalno govoriti i ukazivati na interes hrvatskog naroda. Kada ga ovi ne provode, naravno. Iako je udruga Zagrebački dragovoljci branitelji Vukovara poslala mnogima iz vlasti pozivnice na ovo predstavljanje, ja sam u nekoliko slučaja to i sam učinio otvorenim pismima. Naprimjer,
gospodinu Andriju Fištarecu, gradonačelniku grada Maribora, ili gospođi Lori Vidović Puškoj, pravobraniteljici. Znači, Puška. Da, ona jako voli hrvatski narod, zato Puška. Neću ovdje navoditi što sam pisao u pozivu Puškoj pravobraniteljici, jer njoj prije dva dana pisao i sam gospodin Hodak. Danas je govorio kako je on u knjizi, kako je o knjizi 7 tekst napisao gospodin Marko Ljubić, koji bih želio tiskati umjesto predgovora neke naredne moje knjige. Neću danas njega puno citirati, nego ću baš iskoristiti i citirat ću gospodina Hodaka, malo dulje. Sebe ću poslije još više. Prisjećam. Čitam gospodina Hodaka. I tako je naša Lora, 12 godina staža, dobila životnu priliku da pomete pod lijeve naše s hosom. Pripravila se Lora, kako bi rekli Zagorci, i otkrila Slavice Lukić, majku svih istina. Pozdrav za dom spremni je posve jasno nezakonit. Citiram, naravno. Slavica bi mogla na kraju godine ući i u najduži izbor za Pulitzera, ali nisam posve siguran bili Slavica najpoznatiji u svjetsku novinarsku nagradu željela uopće primiti. Na ime Jozef, znaš ime je, Jozef Pulitzer, rođen je 1847. godine, nešto više od 100 godina prije rekordnog smaknuća Mile Budaka, da u jednom danu je sve obavljeno. Što i nije neki problem, ali je problem što je nesretni Jozef rođen 10. travnja, pa bi naša Lora mogla zaključiti da je njegovo rođenje posve jasno nezakonito. Da je Lora počitala zakon o pravima hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata i članova njihovih obitelji od 12. veljače 2013. vidjela bi u članku 2 stavak 1 ko su sve hrvatski branitelji iz Domovinskog rata. Između ostalih izrijekom se navodi da su to članovi hrvatskih obrambenih snaga HOS-a. Možda Lori fale one tri nesretne godine, pa ne zna da je Račanovo ministarstvo uprave priznalo HOS i njegov vojni grb. Za dom spremni kao legalan i legitiman, a što znači da se smije slobodno koristiti. Ali naša Lora je preradnica, pa je, da bude Ziher, ušao u statističku analizu turske prakse u odnosu na taj pozdrav koji je uništio miran i pastoralan san naših antifarera. Lora ne pomišlja da u Pulitzerovoj analizi otkrije u kojem je to zakonskom tekstu izrijekom naveden da je ZDS posve jasno nezakonito. Poziva se na Visoki prekršajni sud i Ustavni sud RH. Krasno. Međutim, rješenja u prekršajnom postupku donose niši prekršajni sudovi. Nažalost, po Loru i Slavicu, tu statistika pokazuje malo više od bikinija. Nedavno je sudac prekršajnog suda u Laura, Petar Malibru, oslobodio vukovarskog branitelja Damira Markuša s jednostavnim obrazloženjem da je pozdrav za dom spremni legalan pozdrav potvrđen rješenjem Ministarstva uprave Republike Hrvatske. I što sad? Jasno je danas i zadnjoj budali da je borba hrvatske ljevice, antifa i gledatelja Žitine financije protiv legendarnog pozdrava iz Domovinskog rata čista utopija. Pozdravci su ulazili u bitke od Vukovara do Dubrovnika s tim pokličem. Umirali su s tim popričem na ustima i dobili rad da bi jednog dana Lora Vidović mogla sjesti u hotelju pravobraniteljice i s visoka pljučka po njima. Taj pozdrav koristio se i u NDH, pa što onda? U toj, kako komunjare vole reći, takozvanoj državi, pjevala se i lijepa naša, plaćao se kunama, pa to Loru ne užasava. Kraj citata. Vidimo, gospodin Hodak piše o našem današnjem počasnom gostu. Jasno nam je zašto i je. O tom suđenju ja sam pisao u tekstu kako nam hrvatska vlast čestita u srcu. Koji je bio svojevrsna poznica za današnje predstavljanje predsjedniku Vlade Republike Hrvatske i ministarstvu policije. Zato, kao što vidimo, došlo. Zapravo, pokušavamo
za istinu spremna? Je li spremna za istinu? Ne. Ja. Zato ću ovo predstavljanje završiti s mojim pokušajem odgovora na to pitanje iz te pozivnice predsjedniku ili... Citiram. Sad do kraja uglavnom citiram. Taj moj tekst. Ako ste ga... Ja predpostavljam da mnogi od vas nisu čitali pa da pročitam. Ne. Naš poznati povjesničar, profesor doktor znanosti Ivo Vrendić Miočević, kao da odgovara na to već u naslovu svog teksta. Vijeće za suočavanje s prošlošću prilika za rehabilitaciju komunizma. Članak počne izvrsnom raštanom revizionizma u nas. Tri su vrste povijesnog revizionizma u Hrvatskoj. Hrvatski znanstveni revizionizam ima za cilj srušiti lažne komunističke i srpske historiografije glede NDH, priznajući i svodeći na istinu i istinitu mjeru zločine ustaškog režima od 1941. do 1945. Srpski negacionistički revizionizam ima zadatak negirati velikosrpski projekt u dugom trajanju i zločine počinjene u ime tog projekta. Konačno, komunistički antirevizionizam, podržavajući srpski negacionistički revizionizam, izbjegava povijesnu reviziju bojeći se razotkrivanja istine o biti i jugokomunističkog totalitarizma. Huda jama i mnoge novootkrivene masovne grobnice, komemoracije u čast političkog zatvorenika Marka Veselice itd. razotkrivaju zločinački bit Titove diktature s ljudskim licem i podržavaju temelje vlasti sredbenika komunističke partije Hrvatske, Zagreba i Jugoslavije. Komunistički antirevizionizam podržavaju i neki povjesničari koji dovode u pitanje svoju znanstvenu moralnost, kaže Lenić. Doista ta nemoralnost ide toliko daleko da im je danas hit proglašavati hrvatske branitelje fašistima i time rehabilitirati fašističkog velikosrpskog agresora u Domovinskom ratu. Za postizanje tog cilja najvažniji su napadi na Pozdrav za dom, spremni Kosovaca i mnogi drugi branitelja. Kulminiralo je s počom u Jasenovcu jer je taj pozdrav u sklopu znaka POS-a koji je odobren u Republici Hrvatskoj, pa tako posebno iskazuju svoje nepoštovanje i prema samoj državi. To je utoliko odvratnije jer su hrvatski branitelji napravili od hrabrih srpskih ratnika žrtve, a zapravo i sebe svrstavaju fašiste, podržavajući i velikosrpski fašisti. O tome sam često pisao tvrdeći da su hrvatski branitelji i antifašisti, jer su pobjedili velikosrpski fašizam, dakle i Kosovci i svi oni koji su branili domovinu s tim uslikom na otvima. Zapravo, Tesnik je sačinio komisiju od koje želi kompromis, što bi rekao profesor Endić Miočević, kompromis između onih koji dovode u pitanje svoju znanstvenu moralnost i oni koji je ne dovode u pitanje. Kakav je to znanstveni moral, bit će doista zanimljivo vidjeti. A da vlada misli ozbiljno o tome, pokazuje upravo Pozdrav za DS, na Ukrajinu. Prethodne dvije vlade su pokušale kazniti Marka Perkovića Thompsona zato što je u Kninu pjevao legendarnu pjesmu Domovinskog rata, Vojnu čavoglave, koja počinje Pozdravom za DS. Milicija, pod navodnicima, mislite da ne znam kako se zove, ministarstva u sadašnjoj i prošloj vladi, znači ministra Vlaha Orepića, dva puta u nekoliko godina dana želi kazniti legendarnom ratnom zapovjednika HOS-a Marku Skejtu. Zapravo je ovaj drugi nedavni, zato što je na obilježavanju 26. godišnjice osnutka 9. vojne HOS-a, Rafael Bidnes Boban, okupljen je pozdravljao sa za dobro spremljenje. Meni najupečatljivija poruka vlade Zemske. Dabrin Karpis, obećao sam da ću vas opet spomenuti, sad ću malo više ovako. Odvjetnik koji je graniči Kosovca, Damira Markuša, na sudu u Daruvaru, obranio i pozdrav za dobro spremljenje. A u Bujici kaže, citiram, zakon o prekršajima protiv javnog reda i mira naseljen je iz bivše Jugoslavije, pa ću malo preskočiti. Na sudu u Daruvaru smo dokazali da se pozdravljanica za dom spremni ne veliča NDH,
nego odaje počast borbenoj postrojbi koja je dala nemerljivi doprinos obrani Hrvatske. Kako uopće nekome asocijacija na NDH može biti ispred doprinosa obrani Hrvatske i čistoće Domovinskog rata? Što sa Grbom, Himom, i one su korištene za vrijeme NDH. Netko bi se izgleda za nekoliko godina mogao sjetiti i mijenjati čak i krovište crkve Svetog Marka, komentirao je Karačić u emisiji. Presudu iz Daruvara, kojom je obranjen pozdrav za dom spremni, donio je sudac Malibuk Jovanović, inače hrvatski građanin srpske nacionalnosti. Manje je važno koji je nacionalnosti taj sudac. Važnije je koliko je profesionalan, predan u svom radu i obitelji. Iako je bio izložen pritiscima, presudio je časno i u skladu sa svojom savješću, te naravno pravom. Vrlo je dobro analizirao činjenice i donio odluku koju je odlično obrazložio. Sudac je utvrdio da se radi o pozdravu koji su koristili vojnici HOS-a u obrani domovine. Pozdrav je izgovaran u kontekstu obrane Hrvatske i kao takav ne bi trebao remetiti javni red i mir. I dok je sudac, inače hrvatski građan srpske nacionalnosti, profesional, predan u svom radu i objektivan, postavlja se pitanje, može li se to očekivati od hrvatskih vlasti? Ili nam je to već odgovorio sam predsjednik svojom komentarom kako komisija zapravo ne smije dovesti u sumnju istinu o ustašama i partizanima. Akademik Ivan Adamica je na dodjeli nagrade Zlatno srce udruga branitelja koji su pristekli iz Domovinskog rata hrvatskom redatelju Jakovu Sedlaru upozorio kako se u Republici Hrvatskoj filmom provodi ta propaganda, jer u hrvatskim navodnicima filmovima nećete naći scene zločina koje su činili partizani, već samo scene s ustašama u takvim scenama. Tako su u svijesti hrvatskih ljudi ugrađene činjenica, navodno, kako takove zločine nisu činili partizani, već udruga, već ustaše. Dakle, i na taj način se postiže velikosrpski interes koji su zapravo provodili komunistički antirevizionisti, taj sukob takozvanih antifašista, a zapravo fašista i branitelja koji su istinski antifašisti. Vidjeli smo i kod dodjelne nagrade grada Zagreba, Jakovu Sedlaru, a koji je naša trojica imala vrlo važnu i vidnu ulogu. Jesu li žrtve komunističkog antirevizionizma Plenković i Orepić? Ne znam. Ali treba svakako posjetiti da je, što je od SNS govorio ministar Orepić. Nedavno je, govoreći o Kosovoj ploči, predstavljeno u Jasenu, Orepić kazao kako je jasno da je za dom spremni ustaški pozdrav, iako su na toj ploči pod križem imena poginulih u Domovinskom ratu. Citiram ga. Niti je NDH uspio upeljati križ, niti će Domovinski rat isprati za dom spremni. Imamo jasne presude i koalicija se mora držati te prakse, zaključio Orepić za N1. Jasno je zaključio. Naravno, ne misli na praksu časnog sudca srpske nacionalnosti iz presude Markuša, već samo na one presude koje su u skladu s velikosrpskim memorandumom samo dva. Pri tome odgovor nije krajnje glup kao što je bio onaj poslije proslave u knjigu. Citiram. Odgovor trebaju dati povjesničare koji se jasno trebaju odrediti prema pozdravu koji pravosuđe. Hrvatska policija će kao i do sada postupati u skladu sa zakonom. Upravo zbog kontraverznih tumačenja držim bitnim da se to jasno u zakonu pozicionira. Znači, jasno da nije pozicionirano, da će postupati. Kao milicija. Ovako, njima ovog testa se primjerao, volim uvijek spomenuti kako je milicija radila u to vrijeme. Uvijek li se volim sjetiti jednog slučaja iz Mostara u ono vrijeme Jugoslavije i onda je uhapšen, dogodio se jedan incident i zapisnik milicajca je glasio ovako. Znači, nepoznati počinitelj hrvatske nacionalnosti.
njegova milicija, po narodicima, je žela kažnjavati, ja to znam da to po zakonu nije kažnjeno. Zato zaključimo ovu priču ponavljajući ponovo riječi Markuševog odvjetnika. Pozdravljanjem sa zadovoljstvom spremnim, ne veliča se NDH, nego odaje počast borbenoj postrojbi koja je dala nemerljiv doprinos obrani Hrvatske. Kako uopće nekome asocijacija na NDH može biti ispred doprinosa obrani Hrvatske i čistoće domovinskog rata.